Moglo ostati dijete za uvijek. A kad smo već kod ovoga daje se na znanje, daje se na znanje, dragi žiri, da su djeca svoje učinila, a sad je red na vama, slobodno se ustanite, napustite ovu prostoriju i uputite se u svoje tajne odaje gdje ćete dogovoriti tko će biti oni koji će ući u finale. A dok žiri odlazi, mašamo im sretno, budite pravedni, mudri, pljesak za žiri.